Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Na početku još jedne emisije Konsenzusa u programu Mreža TV i dobro nam došli. Tema naše današnje emisije je turizam u gradu Solinu, najmlađem hrvatskom gradu. Tim povodom naša današnja gošća je direktorica turističke zajednice grada Solina, Jelena Stupalo. Lijepi vam pozdrav i dobro nam došli. Lijep pozdrav vama i vašim gledateljima. Jelena, idemo za početak kazati kakva je bila protekla 2017. u onom turističkom smislu, kakve su brojke, što kažu brojke u smislu turističkih dolazaka i turističkih noćenja. Možemo reći da smo izuzetno zadovoljni jer smo 2017. godinu završili sa porastom od 37% noćenjima i 42% dolascima, što znači u brojkama da imamo negdje 22.000 dolazaka i 65.000 noćenja. Iako to nisu apsolutno velike brojke kad usporedimo s ostalim destinacijama, ipak nas veseli da iz godine u godinu ostvarujemo taj porast. To nam je nekakav poticaj da ulažemo još više u razvoj destinacije, no činjenica jest da Solin ima malo smještajnih kapaciteta, ukupno sada negdje 961 ležaj. Kad to nekako separiramo, imamo negdje 568 ležaja u privatnom smještaju, 250 ležajeva u hotelima, ostatak su hosteli. Solin donedavno imao samo jedan hotel, visokokategornik, no prošle godine je otvoren novi hotel na ulazu u Salonu, Salona Palace, i to nam je zaista podiglo tu ponudu, turističku ponudu u kontekstu smještajnih kapaciteta na bolju razinu. Osim toga, otvorio se u prošle godini hostel Šakić, tako da imamo čak dva hostela sada, a kad pričamo o ležajima u privatnom smještaju, ja uvijek volim spomenuti kako prije 7 godina kad sam došla u Solin smo imali samo 20 ležaja u privatnom smještaju. Sad ih imamo 560. To i dalje kažem, nisu to velike brojke. Ali vidimo da su sugrađani nekako gledaju sad drugačije na Solin. Gledaju je kao potencijalno atraktivnu turističku destinaciju. Pa evo već sada imamo najave iz ovo ljeto novih kuća za odmor na području Kućina, Mravinjaca, imamo apartmane u Vranjicu, sve više kuća za odmor na području Rupotine. Tako da evo, Solin se budi, a mi svi skupa zajedničkim timskim radom, jednom sinergijom svih dionika u turizmu i u kulturi grada Solina se trudimo da ti turistički rezultati budu što bolji i bolji. Da, ono što veseli, dakle, taj evidentan rast iz godine u godinu. Evo, kad spominjete privatni smještaj, kakva je kvaliteta tog privatnog smještaja? Pa izuzetna kvaliteta privatnog smještaja. Mislim, u prosjeku jesu apartmani sa negdje 3 zvjezdice do 4 zvjezdice. Nemamo apartmane registrirane ili kuće za odmor sa 5 zvjezdica, ali stvarno dobra kvaliteta i gosti su zadovoljni, reakcije su dobre, popunjenost im je dobra. Već najavljuju, evo, od 5. mjeseca nadalje imaju popunjene svoje smještajne kapacitete, što je dobar pokazatelj. A neki od iznajmljivača čak i toku cijele godine iznajmljuju. Mm-hmm. A što je sa strukturom gostiju? Koji to gosti dolaze u Solin i koliko se najčešće u prosjeku zadržavaju? Prosječno zadržavanje gostiju u Solinu je 3 dana. Kad gledamo ukupno, dakle, zadržavanje, neki prosjek za cijeli grad Solin, no kad gledamo po smještajnim kapacitetima, onda je u hotelu uglavnom 2 do 3 dana je zadržavanje, dok je u privatnom smještaju i po 7 dana zadržavanje, jer ipak tu su obitelji s djecom koje dolaze na duži odmor. Dakle, dok je veća izmjena gostiju, naravno, u hotelima. Što se tiče strukture gostiju, gosti nam najviše dolaze sa azijatskog tržišta. Kad pričamo o grupama koje dolaze, dakle Koreja, Kina, Japan i tako dalje. No, imamo i goste s područja Italije, Španjolske, Francuske, naravno i naše domaće tržište. I primjećujem da recimo u privatnom smještaju je dosta onako zastupljeno skandinavsko tržište, Njemačka, kao što sam rekla, Italija, Španjolska, Francuska. Dakle, jedan dobar miks. Dok se više u hotelskom smještaju će se više pojaviti azijatsko tržište. Po čemu to turisti najviše ili najčešće zapamte Solin i kakva je to slika koju sa sobom nose, kakve su povratne informacije? Pa evo, naš forte, naravno, grada Solina je Salona. Salona kao najveći arheološki park i to je ono što je zapravo slika Solina. Solin je jedan grad spomenik, zapravo bogat tom kulturnom baštinom. Ja bih rekla da on na neki način sinonim za kulturu, jer na svakom dijeliću Solina vidite tragove te arheološke baštine i naš strateški cilj jest razvoj arheološko-povijesnog turizma
turizma, stoga vjerujem da i naši gosti, gosti Solina i po anketi koju smo nedavno radili za potrebe izrade strategije razvoja turizma, da percipiraju Solin na jedan lijepi način i da nose lijepe uspomene Solina. Koji tipe destinacije zapravo želite postati? Kakvim turistima ste orijentirani? Je li to vjerski, kulturni, arheološki turizam? Je li to elitni turizam? Čemu težite? Pa nama su naravno, s obzirom da je naš forte ta arheološko-povijesna baština, nama je strateški cilj, kao što sam rekla, razvoj arheološko-povijesnog turizma. Dakle, nekako ta niša ljudi koji su zaista zainteresirani, inspirirani kulturom, znači njima je glavni motiv dolaska u destinaciju istraživanje te kulturne baštine. Naravno, i oni gosti koji dolaze zbog drugih razloga, sunce i more i ostali dakle, koncepti, i oni su nam naravno privlačni zato što i oni koriste u okviru svog odmora sve one resurse, dakle i kulturne posjećuju, kulturne ustanove, kulturne manifestacije i kulturnu baštinu. No svakako taj arheološko-povijesni turizam je forte, a onda uz to, s obzirom da imamo Gospin otok kao najstarije Marijansko svetište u Hrvata, činjenicu da imamo salonu značajnu po začecima kršćanstva na ovom području našim učenicima, u tom smislu, kao selektivni oblik turizma, želimo razvijati vjerski turizam i vjerujemo da ćemo izgradnjom bazilike na Gospinom otoku, koja će se dovršiti ove godine u oči susreta, nacionalnog susreta hrvatskih katoličkih obitelji, koji će biti 15. i 16. rujna na Gospinom otoku, da će zapravo kad se izgradi bazilika to biti jedna kompletnija slika i da ćemo moći u suradnji sa župnim uredom Gospod otoka i nekako podići taj vjerski turizam, hodočasnički, kako god ga želimo nazvati, na jedan veći nivo. Solin je bogom dana i lokacija za nekakve aktivne sportove. S obzirom da smo na padinama Kozjaka i Mosora, tu je prilika i za nekakve, evo već imamo zipline na Kozjaku, imamo potencijal za planinarenje, za planinarske puteve, pješačke staze. Dakle, još se mnogo toga može napraviti, da ne spominjemo i placa kao jedno zakozjačko naselje na kojem se može razvijati kao taj etno-ekoturizam. Turistički imidž Solina, što se radi na tom putu kako bi on bio isprofiliran i prepoznatljiv? Pa mi svakako se trudimo kroz naše projekte, kroz naše manifestacije izbrandirati upravo Solin kao jednu destinaciju kulturnog turizma. Trudimo se, na primjer, evo i kroz Winterfest, koji je kulturni zimski festival, ponajviše kroz Međunarodni kongres povijesnih gradova, gdje je Solin centar u tom trenutku arheologije i kulturne baštine i te turistička i arheološka struka, svi se nekako skupi na jednom mjestu i svih dijelova svijeta imamo i predavače. Trudimo se sa svim tim našim manifestacijama, posebno romantikom u salonu i ljetnim mjesecima kada interpretiramo antičku baštinu, trudimo se to nekako prezentirati Solin, prezentirati tu našu baštinu. Kad pričamo o promidžbi, naravno da ulažemo u promidžbu shodno našim mogućnostima u offline i online oglašavanje. Trudimo se, evo prošle godine smo nastupili i na sajmu Destinations London u suradnji sa županijskom turističkom zajednicom smo prezentirali dijelom i Solin. To je bio i nastup na ITB Berlin i na sajmu u Milanu gdje smo predstavili projekt Connecting Separated grada Solina. Dakle, kroz sve te dakle, oblike promidžbe, ali kroz naše proizvodne i manifestacije, ja vjerujem da se Solin nekako sve više u očima ljudi i tih potencijalnih turista profilira kao jedna atraktivna destinacija kulturnog turizma. Kako lokalna zajednica prihvaća novo implementirane turističke sadržaje koje bitno utječu na njihovu svakodnevnicu u kraju krajeva? Pa što se tiče naših sugrađana, ja bih rekla odlično. Kad kažem i sugrađani, pri tom mislim ne samo na dakle, građane grada Solina koji nisu involvirani u jednu od institucija, udruga. Solin ima jako puno udruga. Nego mislim upravo i na te udruge i na te institucije. Jer, na primjer, jedan Solin Winterfest koji smo pokrenuli kao zimski festival koji se evo drugu godinu zaredom održao je rezultat zapravo timskog rada i sinergije svih dionika. Svih nas koji
koji smo željeli da Solin živi zimi, zašto bi živio samo ljeti, zašto bi samo postojalo solinsko kulturno ljeto i zašto bi se samo sve fokusiralo na ljeto, željeli smo evo zajedničkim snagama, a to je opet, to su sve građani Solina koji su svojom ljubavlju prema tom gradu se uključili i željeli smo dati najbolje i evo isprofilirali smo jedan dobar turistički proizvod. Mm-hmm. Malo često govorili o geografskom položaju Solina i kazali kako vam to daje brojne komparativne prednosti u razvoju nekakvih selektivnih oblika turizma. S jedne strane Split, poviše Klis. Split je hit destinacija turistička, Solin je tu negdje u sredini. Postoji li nekakvi benefiti koji Solin može dobiti iz tog svog položaja koji se nalazi dakle u sredini između atraktivno Kliške tvrđave i hit destinacije Splita? Mi svakako koristimo sve resurse koji su u našem okruženju i naglašavamo blizinu dvije UNESCO-ve destinacije, dakle dva UNESCO-va grada, Splita i Trogira. Tu je i Kliška tvrđava i ona je sama po sebi izbrendirana. Ono što se evo nekako nameće kao činjenica jest da gosti kad dolaze u Solin, ne dolaze zato što je to Solin. Poneki jesu, ali većina ih dolazi zato što je to u blizini Splita. I to je činjenica od koje ne želimo pobjeći i ne možemo pobjeći. Ali opet s druge strane, Split i Solin su neraskidivo povijesno vezani. Mi smo kao jedan grad, jel? Kad gledamo povijesnu vezu. Tako da to treba iskoristiti. To je jedan pull efekt koji treba iskoristiti. Dakle, mislim da nema smisla se zavaravati s time da ćemo jednog dana imati turiste da će oni na Google pretraživati Solin. Ne, oni će tražiti Split i nekakve centralne destinacije koje su hit destinacije, koje su prepoznatljive, koje imaju veću marketinšku moć i više su dakle pozicionirane na tržištu i onda će reći aha, u blizini su Kaštela, u blizini je Solin, u blizini je Klis, Omiš i na taj način dakle sve destinacije. Zato smatram da ovaj projekt koji je bio najavljivan, odnosno model destinacijskih management organizacija, odnosno nekakvog marketinškog udruživanja, na primjer područja Splitske rivijere, je dobar kad pričamo o marketingu, jer zaista da se mi pojedinačno brendiramo, mislim da to nema smisla. Mislim da bismo veći efekt imali kao Splitska rivijera. Da. Evo, spomenuli ste Split i kazali kako su neraskidivo povezani Split i Solin. More zapravo je još jedna poveznica koja povezuje ova dva grada. Mnogi ljudi često zanemaruju tu činjenicu da je Solin zapravo grad na moru. Može li se to u turističkom potencijalu iskoristiti? Iako nama to nije strateški cilj, dakle nama taj koncept Solina kao destinacije sunca i mora je samo jedan od oblika turizma koji naravno možemo razvijati, ipak naravno da postoji potencijal. Kad gledamo taj izlaz Solina na more, tu imamo planiranu luku nautičkog turizma, a uz luku nautičkog turizma se vežu i turistički sadržaj poput hotela, poput restorana i to zasigurno nešto što bi zaista Solinu, za Solin imalo jedne izvanredne učinke. Osim toga, to je naš Vranjic, naša mala Venecija, naše malo misto kako mu tepamo. Dakle, naš poluotok Vranjic koji, evo, imamo plažu na Vranjicu koja je uređena. Vranjic ima i akvari. U 2017. godini doduše je bio zatvoren, ali će se otvoriti ponovno u 2018. godini zbog objektivnih razloga vlasnika akvarija. Dakle, sve više apartmana u Vranjicu. Dakle, možemo iskoristiti taj naš izlaz na more. Moram spomenuti i Mramornu kao plažu koju su naši sugrađani upravo svojim trudom, predanošću, ljubavlju oživjeli. Činjenica je da imamo probleme sa Mramornom na način da ona nije još dostupna ni turistima, ni građanima zbog problema sa sa terminalom željezničkim kojeg treba prijeći da bi se uopće došlo do plaže. S druge strane, nemamo šetnicu koja bi ih dovela, ali ja vjerujem u nekoj perspektivi da će se naći rješenje i za to, pa ćemo imati u Solinu dvije plaže koje naše turisti mogu koristiti. Da. Sunce, more ili prirodna ljepota, odnosno kulturna baština, nisu više dostatni da bi zadovoljili modernog gosta. Sve više gostiju koji traže i dodatne sadržaje, dodatne popratne manifestacije, pa u tom smjeru ćemo spomenuti neke koje su već postale prepoznatljive i sinonim za turizam u Solinu. Jedna od njih je romantika u Saloni koja se svake godine u ljetnim mjesecima događa.
Točno, Romantika u salon je evo projekt koji smo započeli 2012. godine sa savjetom mladih grada Solina jer smo željeli upravo živjeti salonom. Drugim riječima, željeli smo kroz interpretaciju antičke baštine pokazati kako je nekada izgledao život u saloni. Ona je ujedno i dobitnik nagrade Simply the Best priznanja za inventivnost i kreativnost u razvoju turističke ponude 2013. godine, što nas izuzetno veseli. Ta manifestacija, trudili smo se da iz godine u godinu, sad smo samostalno organizatori, već par godina smo, dakle, nismo sa Savjetom mladih grada Solina, no svakako im zahvaljujem na inicijativi zajedničkoj s kojom smo krenuli. Dakle, mi smo se trudili iz godine u godinu da ta manifestacija raste, da napreduje, da razvijamo, tako da se ona sastoji od tri tematske večeri, pa imamo prvu večer borbu gladijatora u antičkom amfiteatru. Tu je uz borbu gladijatora i show s vatrom. Prošle godine smo imali predstavu Umjetničke akademije u Splitu, antičku predstavu. Ove godine ćemo imati jednu glazbenu izvedbu. Nakon toga drugu večer tematsku je smještamo u Tusculum, dakle u vrt Tusculum, gdje prikažemo kako su se žene uljepšavale u antičko doba. Naši posjetitelji mogu degustirati antička jela, čuti antičke zvuke. Dakle, i zadnja večer je večer posvećena sajmu antičkih zanata, kada smo odlučili nekako dašak antike prebaciti u centar Solina, oživjeti centar Solina, pa smo je prošle godine smjestili na Glorijet, dakle u sam centar, i tako ćemo, dakle, sad taj program ponoviti i ove godine. I nadamo se zaista da će nas posjetitelji doći u Solinu u što većem broju, kao što su i do ovih godina. Zaista je uvijek odlična posjećenost. Da, sa ljeta ćemo se preseliti malo na zimske mjesece. Spomenili ste nekoliko puta Winterfest. To je manifestacija koja je ove godine doživjela svoje drugo izdanje, koja upravo služi ovome da bi se nešto događalo izvan same špice turističke sezone. Ljubav, milost, voda, nasljeđe, ove su godine bile tema, ako se ne varam. Pa o čemu je zapravo riječ? Pa evo, ideja za Winterfest mi je potekla od toga da, evo, sam vidjela da sve se nekako koncentrira u ljeto. Imamo izvrsno solinsko kulturno ljeto, no u zimskim mjesecima zapravo nemamo što ponuditi kako našim sugrađanima, tako i turistima. I tako sam okupila zapravo sve dionike u turizmu i kulturi grada Solina i rekla, ok, hoćemo li nešto napraviti da taj Solin oživi i u zimskim mjesecima. Svi su se složili, to je jedna entuzijazam, to je jedna ljubav za svoj grad. I onda smo napravili, dakle, osmislila sam te četiri tematske cjeline, voda, milost, nasljeđe i ljubav, upravo s ciljem prezentacije te prirodne, vjerske i kulturne baštine grada Solina. Ovaj zadnji tjedan ljubavi je posvećen u oči Valentinova, je posvećen djeci, obiteljima, dakle obiteljskim aktivnostima, s obzirom da smo populacijski najmlađi grad u Republici Hrvatskoj, grad prijatelj obitelji i djece. Stoga mi je bilo logično da evo damo svoj doprinos kroz Winterfest i tome. I Winterfest se i u prvoj godini, kao i u ovoj drugoj, pokazao kao jedna kvalitetna manifestacija. Izvrsne su reakcije naših sugrađana. Jako puno nas posjećuju iz okolnih gradova, iz Splita, iz Trogira, Kaštela. Imamo jako puno posjetitelja. Naša djeca iz dječjih vrtića Cvrčak i iz ostalih škola, pa iz područja grada Splita, su se uključila u mnoge radionice i smatram da je projekt ispunio svoj cilj. Kongres, odnosno kongresni turizam je jedan selektivni oblik turizma kojem se okreću i sve veće turističke destinacije, upravo iz tog razloga kako bi se popunila ta rupa, praznina u pod i predsezoni. U tom smislu, može li Solin odgovoriti izazovima kongresnog turizma? Može, naravno. Potvrda tome je naš Međunarodni kongres povijesnih gradova koji već četvrtu godinu za redom organiziramo u suradnji sa hotelom Prezident Solingradom Solinom. Sada kad imamo dva hotela, zasigurno imamo prostora i za manja događanja i za veće kongrese. Nemamo, naravno, prostora za neke velike kongrese jer nam ovisi o broju leževa u, dakle, tom hotelskom smještaju. Ali opet, što se tiče kongresnih sala, što se tiče tih sadržaja, tu možemo ponuditi dobro
dobru uslugu, kažem, kongres, Međunarodni kongres povijesnih gradova, kao inicijativa Turističke zajednice grada Solina, koju smo pokrenili prije 4 godine, je pokazatelj da se i u tim razdoblju predsezone, a on je organiziran u ožujku, da se mogu utjecati i na turističke rezultate. A ne zaboravimo da zapravo gosti koji su na kongresu su najbolji vanpansionski potrošači. I zapravo bi zato i trebalo poticati sve više taj oblik turizma i sve više kongresa da se organizira, jer osim, kažem, što utječe na turističke rezultate, utječe i na nekakve ekonomske učinke samog turizma, dakle to povećanje potrošnje prihoda u turizmu i ugostiteljstvu. Još jedan zanimljiv događaj je turistički koji se događa u Solinu tamo negdje na jesen, Interstars, to je jedna međunarodna smotra turizma, filma i krajobraza. To je svojevrsno tada u tim danima Solin postaje jedan centar hrvatskog, ali i međunarodnog turizma. Točno, evo, riječ je o manifestaciji koju organizira tvrtka Fiskalis pod pokroviteljstvom grada Solina i turističke zajednice grada Solina, koja nam jako puno znači zato što se upravo odvija u mjesecu studenome. S obzirom da smo pričali o Winterfestu i o kongresu kao sa ciljem produženja sezone ili povećanja turističkih rezultata u tom razdoblju. Tako da taj mjesec studeni, evo, primjećujem da smo obilježili porast od nekih 30% u tom mjesecu prošle godine i to nas veseli. I naravno, kad gledamo efekt, promotivni efekt koji ima ta manifestacija za grad Solin, zasigurno da nam vrijedi podržati. Da. Što možemo, Jelena, evo pred krajem emisije kazati, što nas još očekuje od 2018. do kraja 2018. Znam da će neki kazati tek je počelo, ali brzo vrijeme prođe. Točno, evo, nakon odrađenog Winterfesta čeka nas Međunarodni kongres povijesnih gradova od 20. do 23. ožujka. Želim naglasiti da je ove godine besplatan, se financira sredstava Europske unije, pa požurite se prijaviti jer je broj sudionika ograničen. A nakon toga nastavljamo sa uskršnjim doručkom, dakle na uskršnji ponedjeljak. U toku ljeta ćemo organizirati romantiku u Saloni kroz 3 tematske večeri. Biti će tu gastronomska manifestacija Solinskog lonca u Gašpinoj mlinici i 3 zabavne večeri u Mravincima, Kućinama i Vranjicu. Posebno u Vranjicu bih istaknula večer Male Venecije, koja se pokazala zaista izuzetan, kao izuzetan događaj. Upravo zbog toga što imamo sve više ležajeva u privatnom smještaju u tim naseljima, smo željeli podići i kvalitetu turističke ponude i nastavljamo u toku zime, naravno sa Nacionalnim susretom katoličkih obitelji koji će također obilježiti dakle razdoblje posezone i u mjesecu studeno nam očekuje Interstas, a naravno 12. mjesec je rezerviran za adventska događanja. Da. Evo još u ne tako dalekoj budućnosti jedan projekt bi trebao zaživjeti u Solinu, odnosno na području grada Solina. Riječ je o projektu Jadro, izvorište života, koji će se financirati sredstvima Europske unije, čak 24 milijuna kuna za uređenje izvorišta rijeke Jadro. To će zasigurno podići kvalitetu i poboljšati ponudu turističke usluge u Solinu. Točno, evo, mi smo sa zadovoljstvom kao turistička zajednica partner tog projekta. I naravno, mi uvijek spominjemo tu kulturnu baštinu grada Solina, spominjemo tu arheološko povijesnu baštinu, no zapravo ta prirodna baština grada Solina, čija je okosnica rijeka Jadro, naša dakle mekousna pastrva, ihtiološki rezervat, Močvarni i Čemprec kao spomenik parkovne arhitekture, sve to zapravo jedna izvrsna podloga za taj razvoj održivog ekoturizma grada Solina kao jednog od selektivnih oblika turizma. I iz tog razloga smatram da će uređenje izvora Jadra kroz paviljon mekousne pastrve, interpretacijski centar i svu infrastrukturu koja će ići uz to, da će značajno podići razinu turističke ponude grada Solina i privući još više posjetitelja i da ćemo shodno tome ostvariti još bolji turistički rezultat. I onda ćemo mi imati još više povoda da se zajedno družimo. Hvala vam lijepa. Točno, hvala vam. Hvala i vama, poštovani gledatelji, na pozornosti. Pratili ste još jedan konsenzus u programu Mreže TV. Ako ste nešto propustili u našoj današnjoj emisiji, potražite to u rubrici Videoteka na adresi www.mreza.tv. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do sljedećeg susreta u Eteru. Lijepi vam pozdrav.